Danas ćete dobiti informacije koje će biti od ključne važnosti za vaše zdravlje, moji dragi gledatelji. Govorit ćemo o najvažnijim mineralima koji igraju ključnu ulogu u sprečavanju nastanka krvnih ugrušaka. Da, moji dragi gledatelji, zdrav način života i unos ciljanih prirodnih minerala smanjuje rizik od krvnih ugrušaka, a time smanjujete rizik od daleko najgorih bolesti modernog čovjeka. To će biti srčani udar, to će biti moždani udar. Dobro, pratite emisiju do kraja, mislim da će biti o ključne važnosti za vaše zdravlje. Danas otkrivamo najmoćnije minerale i biljke za čišćenje arterija nakon 50. godine života. Ako imate povišen kolesterol, osjećate umor, imate hladne ruke ili noge, ili ste zabrinuti za zdravlje srca, ostanite do kraja jer donosim konkretne preporuke, dnevne doze i 10 najboljih izvora u hrani najmoćnijih minerala. S godinama se naše arterije sužavaju zbog nakupljanja lošega kolesterola, kalcija i drugih tvari. To vodi do ateroskleroze, povišenog tlaka i povećanog rizika od srčanog i moždanog udara. Dobra verzija je da uz pravu kombinaciju minerala i biljaka arterije možemo očistiti, obnoviti i prije svega prevenirati nastanak tog lošeg kolesterola koji se nakuplja u našim krvnim žilama i koji sa vremenom radi loših naših životnih odluka dovodi do toga da ljudi umiru od srčanog i moždanog udara. Za sve vas koji ne znate, evo najnovije studije pokazuju, specijalno u Europi, od svih bolesti, a to ćemo shvatiti kao da postoji 100% bolesti u Europi, danas skoro 50% svih Evropljana umire od srčanog i moždanog udara. Jer to možete zamisliti, moji dragi gledatelji. Broj 1 uzrok smrti u cijelom svijetu, specijalno u Europi, će vam biti srčani i moždani udar i to će biti vezano za nakupljanje lošeg kolesterola u krvotoku. Moja prva preporuka je kalcij aspartat. On je ključ za zdrave arterije. Mnogi misle da je svaki kalcij isti, ali kalcij aspartat je posebna forma koja se odlično apsorbira i pomaže ukloniti loš kalcij iz arterije. Pravi kalcij ne stvara tlak, on ga čisti, a nedostatak kalcija zapravo potiče nakupljanje lošeg kalcija i ubrzava starenje krvnih žila. Preporučena dnevna doza je 800 do 1200 mg dnevno. Najbolji izvori iz hrane su sardine sa kostima, brokula, kelj, sezam, bademi, tahini, sir, jogurt, mlijeko, špinat i lisnato zelje. Kalcij aspartat najbolje uzimati uz vitamin D3 i K2 jer oni pomažu apsorpciji i pravilno taloženje kalcija u kostima, žilama, ali ne arterijama. Ja vam moji dragi gledatelji, u zadnjih 7 godina uopće nisam govorio. Govorio sam vam stotine video zapisa na mom kanalu o prirodnim načinima čišćenja arterija, međutim nisam vam spominjao najnovije studije koje govore da upravo kalcijev aspartat je ključan kalcij koji vama treba. I onda nije dovoljno da vi njega samo tako uzimate kao dodatak prehrani, uzimajte hranu što je super bitno, uvijek kombinirate sa vitaminom D3 i vitaminom K2, ovo vam je 3 savršena situacija da čistite krvne žile. Zapamtili, pišite, moji dragi gledatelji, pa idemo dalje. Drugi mineral koji igra ključnu ulogu u zaštiti srca i krvnih žila, to je čišćenju arterije, bit će krom. A specijalno ću vam preporučiti kromopikolinat, koji je čuvar metabolizma i kolesterola. Krompikolinat poboljšava osjetljivost na inzulin i sprečava pretvaranje šećera u loš kolesterol. Posebno je važan za osobe sa povišenim šećerom, dijabetesom ili prekomjernom tjelesnom težinom. Minimalna preporučena dnevna doza je 400 do 600 mikrograma kromovog pikolinata dnevno. Najbolji izvori su pivski kvasac, cjelovite žitarice, brokula, zelena paprika, jaja, piletina, govedina, jabuke sa korom, banane ili špinat. Krompikolinat možete uzimati uz doručak, a najbolje sa hranom bogatom proteinima kako bi se maksimalno apsorbirao. I to je moja druga ključna preporuka za čišćenje arterije, bit će krompikolinat. Opet konzumirajte prvo hranu koju sam nabrojao, kada to ne radite morate uvijek uzimati visoko kvalitetne dodatke prehrane, oni se danas mogu jednostavno kupiti, samo mora biti visoko kvalitetni. Onih loših kvaliteta što najčešće kupujete, bolje nemojte kupovati i bacati novce, nego se potrudite pronaći visoko kvalitetne dodatke prehrane. Zapamtili, kalcij, druga preporuka je kromopikolinat i moja zadnja preporuka danas će biti apsolutno selen. Selen je antioksidans
koji štiti od krvnih ugrušaka. Selen je mineral kojeg često zanemarujemo, ali nedostatak je povezan sa stvaranjem krvnih ugrušaka i oštećenjem arterija. A selen aktivira glutation, najjači antioksidans u tijelu, te štiti krvne žile i smanjuje upalo. Preporučena dnevna doza je 200 mikrograma dnevno. Najbolji izvori selena u hrani su brazilski orasi, ali ga uzimate samo 2 do 3 dnevno. Specijalno jedite tunu, sardine, jaja, suncokretove sjemenke, šitaki, gljive, piletine, govedine, češnjak i cjelovite žitarice. Selen pomaže u zaštiti arterija i sprečava nastanak krvnih ugrušaka, što je posebno važno za starije osobe i sve osobe sa povišenim kolesterolom. I ove informacije su ključne specijalno za sve vas koji imate preko 50 godina života jer ste vi u abnormalnom riziku od ovih najgorih bolesti modernog čovjeka. Zapamtite, treba vam kalcij, aspartat, treba vam kromopikolinat i treba vam selen. Hrana, dodaci prehrani, sve će vam apsolutno pomoći. Imamo još par informacija o čudesnim biljkama koji se po znanstvenim studijima značajno pomažu čistiti krvne žile. Ovo su specijalne biljke za arterije koji će vam jako pomoći. Prije svega ću vam preporučiti kainsku papriku, koja sadrži kapsaicin, poboljšava cirkulaciju, snižava krvni tlak i razrađuje krvne ugruške. Doza će biti 1/4 male žičice dnevno, te postupno smijete povećavati prema toleranciji. Druga preporuka je golden seal ili žuti korijen, specijalna biljka koja je bogata berberinom koji snižava kolesterol i podržava funkciju žila. Doza će biti od 300 do 500 mg ekstrakta dnevno. Savršena biljka će biti glog. Jača srce, štiti arterije i poboljšava protok krvi. Dnevna doza gloga je 300 do 600 mg ekstrakta ili 2 do 3 šalice čaja osušenih bobica dnevno. I moja zadnja preporuka od krasnih prirodnih lijekova bit će celonski cimet, svi ga znate, o njemu sam puno puta pričao na mome kanalu, isto jedan od krasnih načina čišćenja arterija. Ovo su informacije koje su vama ključne. Ja vam ovo 25 godina radim sa pacijentima i ovo su jedne od mojih preporuka koje ja preporučujem mojim pacijentima. Kao i uvijek ne smijete bezglavo i bez znanja uzimati ove prirodne lijekove. Uvijek ću vam preporučiti posavjetujte se sa liječnikom ili izabranim medicinskim stručnjakom, pa onda krenite u aktivno uzimanje dodataka prehrane i prirodnih lijekova. Kako to najčešće ne radite, morate minimalno voditi računa od kemijskim, sintetskim lijekovima koje pijete. Svi vi koji konzumirate, pijete svakodnevno prirodne lijekove, kemijske lijekove za razređivanje krvi, za visoki krvni tlak, vi praktično ne smijete uzimati ove prirodne lijekove, a specijalno ne smijete napamet uzimati prirodne lijekove. Jer šta se događa? Vi ste sad čuli ovdje od mene da vama treba kromopikolinat ili vam treba kalcijev aspartat i vi sad uzimate nekakav aspirin ili nekakav drugi kemijski lijek i vi sad se napravite bez razmišljanja i bez znanja, uzimate kemijski lijek za razređivanje krvi i uzimate prirodni lijek za razređivanje krvi jako blizu jednoga dana i napravite si katastrofu. U najmanjoj ruke, rekao sam vam, pronađite medicinske stručnjake koji će vam pomoći, ali ako ništa od toga ne napravite, minimalno znajte, ako imate jedan kemijski lijek, jedan prirodni lijek u jednom danu, morate ga uzimati što je više moguće razmaknuto u jednom danu. Prevedeno znači, ako pijete ujutro kemijski sintetski lijek za razređivanje krvi, ovaj prirodni lijek uzimajte kasnije popodne. I to je ono minimalno što bi trebali znati. Evo vam još par praktičnih preporuka za maksimalan učinak. Uzimajte kalcij aspartat sa vitaminom D3 K2 ujutro i navečer. Kromopikolinat i selen uzimajte uz doručak, a biljke kao dodatke ili čajeve kroz jednog dana. Možemo reći da u većini slučajeva pravilne prehrane i prirodnih lijekova već nakon 14 dana ćete imati bolju energiju, normalizaciju tlaka, toplije ruke, noge, manje umora, te nakon mjesec dana laboratorijski nalazi pokazuju pad lošega kolesterola. 10 najboljih namirnica koji čiste arterije će biti sardine sa kostima, brazilski orasi, brokula, celonski cimet, češnjak, kelj, pivski kvasac, suncokretove sjemenke, jaja te zelene paprike. Ove namirnice kombiniraju minerale, antioksidanse i fitonutrijente koji podržavaju čiste arterije. Evo vam još par savjeta i upozorenja. Žene,
Nakon menopauze muškarci iznad 50. godine posebno pazite na unos ovih minerala. Ako pijete lijekove za razređivanje krvi, konzultirajte liječnika prije uzimanja selena, kajenske paprike i sličnih situacija. Recimo kalcijeva aspartat nikako ne smijete uzimati kad uzimate antibiotike i puno toga. Dakle, puno toga se mora povezivati sa znanjem o prirodnim lijekovima, jer nisu svi prirodni lijekovi idealni za vas. Zato vam trebaju stručno vođeno liječenje da vi to napravite. Ali za Boga miloga, moji dragi gledatelji, kao što radim zadnjih 7 godina, dnevno po 12-14 sati dnevno, da dobijete sve ove video zapise potpuno besplatno pa da se sami pomognete, jer je moja misija da vi živite zdravo, funkcionalno i da imate znanje o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. Postoji desetke tisuća prirodnih lijekova, samo što to mi danas jako malo znamo, zato je ključno da ovakve video zapise koje ja radim da podijelite na što je većem broju moguće osoba kojeg poznajete, jer ovaj video zapis uskoro neće biti vidljivi nikome. Jer ovakve video zapisi vi ako malo bolje pogledate na internetu ih praktično nemate i to bi bila velika šteta. Jeste zapamtili, moji dragi gledatelji? Treba vam specijalni minerali za zaštitu krvnih žila, bit će specijalno kalcij aspartat, kromopikolinat i selen. Savršena situacija. A prije nego što odete, moji dragi gledatelji, svi vi koji me pratite redovito, možda znate, ne znate, evo vidite ovdje iza mene imate križ, ja sam apsolutno veliki vjernik, cijeli moj život me vodi Isus, dragi Bog, Sveta Marija i sve ove terete, napore, rada svakodnevnog zadnjih 25 godina ne bi nikako napravio bez njih. I odlučio sam, iako to dugo vremena nisam radio, da ću vam početi na kraju emisije govoriti nekakve citate ili odlomke iz same Biblije, pa ću vam danas nešto govoriti, moji dragi gledatelji, iz Biblije. Govorit ćemo Evanđelje po Mateju. Sad ću vam pročitati jedan odlomak koji se naziva Evanđelje po Mateju 5:38 do 42. Ovo je sami tekst. Čuli ste da je rečeno oko za oko, zub za zub, a ja vam kažem, ne opirite se zlotvoru. Naprotiv, udarajte tko po desnom obrazu, okrenimo i drugi. A tko bi te htio tužiti da se domogne tvoje košulje, podaj mu i ogrtač. Ako te tko prisili da ideš s njim 1 milju, hajde 2. A tko te moli, podaj mu, a tko hoće da mu pozajmiš, ne odbij ga. Ovaj odlomak uči nas nesebičnoj ljubavi i nenasilju. Umjesto osvete i tvrdog držanja prava, Isus poziva na prihvaćanje, popuštanje i davanje. Suština je o tome da zlo se ne usvaća zlom, već se odgovor gradi na ljubavi, strpljenju i spremnosti na samu žrtvu. Moji dragi gledatelji, Isus vam je vodič kroz sami život i svi mi koji živimo samim Isusovim naukom, živimo, ja mislim, onako kako bi trebali. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, htio bih vam preporučiti da obavezno pogledate moj drugi video zapis koji se naziva Najvažniji vitamini za sprečavanje nastanka krvnih ugrušaka. Ovaj video zapis, ovaj mali prozorčić pored mene, kliknite na njega i možete otići na moj drugi video zapis pa ćete saznati puno više kako se zaštititi od najgore bolesti modernog čovjeka. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, mi se vidimo drugi puta.